Pozdrav, drago mi je što ste ovdje. Ako volite uzbudljive romanse, ostavite like i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ni jednu priču. Sunce je nemilosrdno tuklo po isušenoj zemlji, pretvarajući široku ravnicu u svjetlucavu izmaglicu koja je plesala na horizontu. Zrak je bio gust i težak, ispunjen mirisom prašine i divlje kadulje, mirisom samoće koji je Ambrose predobro poznavao. Svaki dan bio je isti, obilježen kretanjem sunca preko beskrajnog plavog neba. Njegov ranč, mala mrlja ljudskog truda usred divljine, bio je i njegovo kraljevstvo i njegov zatvor. Jedina stvar koja ga je razlikovala od ostatka ove suhe zemlje bio je izvor, čudo prirode, vena života koja je pulsirala hladnom, čistom vodom i omogućavala mu opstanak. Ambrose je bio čovjek oblikovan ovom zemljom, žilav, tih i grubih rubova kao kamenje razbacano po njegovim pašnjacima. Njegove ruke, prekrivene žuljevima od godina rada, mogle su popraviti ogradu, umiriti preplašenog konja ili nacijepati drva s istom mirnom učinkovitošću. Njegovo lice bilo je karta njegovog života, duboke bore urezane oko očiju od zurenja u daljinu, koža potamnjela od sunca, a sjede vlasi u gustoj smeđoj kosi govorile su o godinama koje su prošle bez puno radosti. Od Martine smrti, tišina je postala njegov jedini stalni suputnik. Govorio je samo kad je morao, a njegove su riječi bile rijetke i odmjerene kao kapi kiše u sušnoj sezoni. Tog popodneva, dok se sunce počelo spuštati prema zapadu, bacajući duge, sablasne sjene, krenuo je prema izvoru s 2 drvena vedra. Bio je to ritual, jedan od mnogih koji su ispunjavali njegove dane i držali misli podalje od sjećanja koja su ga proganjala. Koraci su mu bili teški na ispucaloj zemlji. Znao je da ga njegovo stado čeka, njihove žedne oči uprte u njega, jedini izvor olakšanja u ovoj nemilosrdnoj vrućini. No, kako se približavao maloj oazi zelenila koja je okruživala izvor, nešto nije bilo u redu. Mir je bio narušen. Njegov stari konj, Komet, koji je obično mirno pasao u blizini, stajao je napet, s ušima načuljenim i nervozno frktao. Ambrose se zaustavio, ruka mu je instinktivno krenula prema boku, gdje bi inače visio revolver, ali ga je ostavio u kući. Ovo je bila njegova zemlja, njegovo utočište. Godinama nije vidio nikakvu prijetnju. Oprezno je nastavio, a oči su mu pretraživale grmlje i stijene. A onda je ugledao. Pored samog ruba vode, gdje se vlažna tamna zemlja spajala sa suhom travom, ležao je zamotuljak. Nije to bila životinja. Bili su to komadići poderane jelenje kože, pramenovi crne kose rasuti po prašini. Bilo je to ljudsko biće. Srce mu je preskočilo udarac. Na trenutak je pomislio na nevolju. Razbojnici, vojnici, lovci na glave, svi su oni donosili samo nasilje. Njegov prvi instinkt je bio da se okrene, da se vrati u svoju kolibu i pretvara se da ništa nije vidio. Samoća je bila sigurna. Uplitanje je bilo opasno, ali nije se mogao natjerati da se pomakne. Nešto ga je vuklo naprijed, neka sila jača od njegovog opreza. Spustio je vedra i polako prišao. Kad se približio, vidio je da je to žena, mlada indijanka. Ležala je licem prema dolje, jedna ruka ispružena prema vodi, kao da je u posljednjem očajničkom pokušaju posegnula za životom. Njezina odjeća od jelenje kože bila je poderana i umrljana krvlju i prljavštinom. Duga crna kosa, gusta poput gavranova krila, bila je zamršena i puna suhog lišća. Ambrose je kleknuo pored nje, osjećajući kako mu srce lupa u prsima. Nježno ju je okrenuo na leđa. Lice joj je bilo prekriveno ogrebotinama i modricama, a usne su joj bile ispucale i bijele od dehidracije. Bila je jedva nešto više od djevojke, s nježnim crtama lica koje su sada bile iskrivljene od boli i iscrpljenosti. Ali disala je. Plitko, jedva primjetno, ali prsa su joj se dizala i spuštala. Gledao ju je, a u njemu se vodila bitka. Dio njega, onaj preživjeli, onaj koji je naučio lekcije ovog surovog svijeta, vrištao je na njega da je ostavi. Ona je bila indijanka. Njezin narod i njegov narod bili su u najboljem slučaju nepovjerljivi stranci, a u najgorem neprijatelji. Ako je pobjegla od nečega, ta nevolja bi je mogla pratiti ovamo, ravno na njegov prag. Ako je pripadala nekom plemenu, njezini ratnici bi mogli doći tražeći je, a ne bi pitali prije nego što bi ispalili strijele. Ali onda je pogledao njezino lice, tako mlado i bespomoćno, i vidio je nešto drugo. Vidio je duh koji se borio da preživi.
Vidio je odjek vlastite boli, vlastite samoće. Ostaviti je ovdje značilo je osuditi je na smrt. Sunce bi je dokrajčilo do jutra, ako je prije toga ne bi pronašli kojoti. Martin glas šapnuo mu je u sjećanju, nježan i jasan kao što je bio onog dana kad su se upoznali. Uvijek postoji ispravna stvar za učiniti, Ambroz, čak i kad je teško. Prokleo je tiho ispod glasa. Ispravna stvar je uvijek bila najteža. S uzdahom koji je zvučao kao da je iščupan iz dubine njegove duše, donio je odluku. Nježno je podvukao jednu ruku ispod njezinih koljena, a drugu ispod ramena. Bila je lakša nego što je očekivao, krhka kao ptičica slomljenog krila. Podigao ju je, a njezina je glava beživotno klonula na njegovo rame. Dok ju je nosio prema svojoj maloj drvenoj kolibi, osjetio je nešto što nije osjetio godinama. Osjećaj svrhe koji nije bio vezan za puko preživljavanje. Unutrašnjost kolibe bila je jednostavna i uredna. Jedna soba služila je kao spavača soba, kuhinja i dnevni boravak. Krevet u kutu, grubi drveni stol i 2 stolice, kameno ognjište i nekoliko polica s osnovnim potrepštinama. Sve je odražavalo njegov život. Funkcionalno, usamljeno i lišeno bilo kakve topline, osim one koju je pružala vatra. Pažljivo ju je položio na svoj krevet, jedino meko mjesto u cijeloj kući. Njezina tamna kosa bila je u oštrom kontrastu s grubom bijelom plahtom. Otišao je po vodu i čiste krpe. Dok joj je brisao prljavštinu i osušenu krv s lica, otkrio je posjekotinu na čelu, duboku i ružnu, i modricu koja se širila preko jagodične kosti. Njezine ruke i noge bile su izgrebane od trčanja kroz trnje i kamenje. Tko god ili što god da ju je proganjalo, nije odustajalo lako. Radio je metodično s nespretnom nježnošću čovjeka koji nije navikao na takve zadatke. Natopio je krpu vodom i pažljivo joj navlažio ispucale usne, kap po kap. Ona je instinktivno reagirala, pokušavajući piti, a on joj je podigao glavu i pomogao joj da popije nekoliko gutljaja. Prošli su sati. Sunce je zašlo, obojivši nebo u nijanse, narančaste i ljubičaste, prije nego što je tama progutala sve. Upalio je petrolejsku lampu, a njezino meko, treperavo svjetlo bacalo je duge sjene po sobi. Sjedio je na stolici pokraj kreveta, promatrajući je, osluškujući njezino disanje, koje je postajalo sve dublje i ravnomjernije. Pitao se tko je ona, iz kojeg je plemena došla, kakva ju je strašna sudbina dovela na njegov prag i što će zaboga učiniti s njom kad se probudi. Odgovor je došao brže nego što je očekivao. U tišini noći njezine su se oči naglo otvorile. Nisu bile mutne od sna, već širom otvorene i ispunjene čistim životinjskim strahom. Tamne, duboke oči koje su u jednom trenutku ugledale nepoznati strop, a u sljedećem se usredotočile na njega, velikog, bradatog bijelca koji sjedi pored nje u polumraku. Pokušala je vrisnuti, ali iz grla joj je izašao samo hrapav, slab zvuk. U panici se pokušala odgurati, pomaknuti se unazad, ali tijelo joj je bilo preslabo. Očaj je zavladao njezinim licem. Ambroz je podigao ruke, dlanovima okrenutim prema njoj, u univerzalnom znaku mira. Polako, rekao je, a njegov glas, neiskorišten i grub, zvučao je glasnije nego što je namjeravao. Neću te ozlijediti. Njegove riječi nisu značile ništa. Ona nije razumjela engleski, a čak i da jest, strah u njezinim očima govorio mu je da su riječi beskorisne. Za nju on je bio otmičar, neprijatelj. Njezine su oči letjele po sobi, tražeći izlaz, oružje, bilo što. Vidjela je samo zidove kolibe koji su je okruživali poput kaveza. Voda, rekao je polako, pokazujući na čašu na stolu. Sigurna si. Ali ona nije vidjela sigurnost. Vidjela je samo prijetnju. Njezine su se oči suzile, a u njima se pojavila iskra prkosa, žestoka vatra koja se odbijala ugasiti unatoč iscrpljenosti i strahu. Iako je bila slaba i ranjena, Ambroz je vidio da se ova mlada žena neće predati bez borbe. Ostali su tako, zarobljeni u tišini ispunjenoj napetošću. On usamljeni rančer koji je donio odluku koja bi mu mogla uništiti život. I ona, tajanstvena bjegunka koja ga je gledala kao da je on sam vrag. Ambroz je znao da je prešao točku s koje nema povratka. Oluja je stigla na njegov prag, a on ju je upravo pustio unutra. Dani koji su uslijedili bili su ispunjeni tihim ratom volje. Ambroz je djevojku, koju je u mislima nazvao Little Sparrow, mali vrabač,
zbog njene krhke građe i brzih opreznih pokreta, smjestio u svoju postelju, dok je on spavao na gruboj prostirci od medvjeđe kože pokraj ognjišta. Svaki njegov pokušaj da joj se približi bio je dočekan s nepovjerenjem koje je bilo gotovo opipljivo. Njene tamne oči pratile su svaki njegov korak, napete i spremne na bijeg ili borbu, poput divlje životinje stjerane u kut. Nije govorila njegov jezik, a on nije znao ni riječ njenog. Komunikacija im se svela na geste. Ujutro bi joj ostavio zdjelu kukuruzne kaše i šalicu vode na stolici kraj kreveta, prije nego što bi otišao obaviti svoje poslove na ranču. Kad bi se vratio, zdjela bi bila prazna, ali ona bi se opet povukla u najudaljeniji kut kreveta, s pokrivačem navučenim do brade kao štitom. Ambrose je bio strpljiv čovjek, naviknut na spor ritam prirode. Nije je prisiljavao na razgovor niti na interakciju. Dao joj je prostora, nadajući se da će s vremenom shvatiti da joj ne želi nauditi. Dok je popravljao ograde pod vrelim suncem ili timario svog konja, misli su mu neprestano bježale k njoj. Pitao se što je proživjela. Ožiljci na njenom tijelu pričali su priču o nasilju i bijegu, a strah u njenim očima bio je svjedok užasa koje je vidjela. Jednog popodneva, trećeg dana njenog boravka, vratio se u kolibu i zatekao je kako stoji. Oslanjajući se na zid radi ravnoteže, gledala je kroz jedini prozor, prema dalekim brdima na istoku. Na trenutak njena budnost je popustila, a na njenom licu Ambrose je vidio izraz duboke bolne čežnje. Kad je čula da su se vrata otvorila, trgnula se i brzo se okrenula, a maska straha i nepovjerenja ponovno joj se navukla na lice. Ali Ambrose je vidio taj trenutak ranjivosti i to je ojačalo njegovu odlučnost da joj pomogne. Te večeri, dok je sjedio za stolom i čistio svoju pušku, odlučio je pokušati nešto drugačije. Iz drvene škrinje u kojoj je čuvao Martine stvari, izvadio je malu, izvezenu platnenu vrećicu. Marta je voljela skupljati ljekovito bilje. Otvorio je vrećicu i miris suhe lavande i kamilice ispunio je sobu. Little Sparrow ga je promatrala, a nosnice su joj se lagano raširile dok je upijala poznati miris. Ambrose je uzeo šaku bilja i stavio ga u lonac s vodom koji je zatim objesio iznad vatre. Uskoro je kolibom zavladao umirujući, biljni miris. Natočio je toplu tekućinu u šalicu i polako joj prišao. Očekivao je da će se povući, ali ona je ostala mirna, očiju uprtih u šalicu. Nježno joj je pružio šalicu. Oklijevala je, a onda su njeni vitki prsti dotaknuli njegove dok je uzimala toplu šalicu. Njen dodir bio je lagan kao pero, ali Ambrose ga je osjetio kao udar groma. Bio je to prvi fizički kontakt koji nije bio obilježen strahom. Sjela je na rub kreveta i otpila gutljaj. Zatvorila je oči, a napetost u njenim ramenima kao da je malo popustila. Ambrose se vratio za stol, osjećajući malu pobjedu. Sjeme povjerenja, posijano u neplodnom tlu straha, možda je napokon počelo klijati. Sljedećeg jutra dogodila se promjena. Kad se probudio, nije bila u krevetu. Srce mu je poskočilo od panike, misleći da je pobjegla, preslaba da preživi sama. Skočio je na noge i tada je ugledao. Stajala je kraj ognjišta pokušavajući složiti njegove grube pokrivače. Posao je bio nespretan, jer joj je tijelo još uvijek bilo slabo, ali namjera je bila jasna. Bio je to gest zahvalnosti. Nasmiješio joj se, pravi topli osmijeh, koji mu godinama nije prešao preko lica. Ona ga je na trenutak pogledala, a onda brzo skrenula pogled, ali vidio je da joj se kutovi usana lagano podižu. Tog dana po prvi put je izašla iz kolibe. Ambrose je sjedio na trijemu popravljajući kožni remen, kad su se vrata zaškripala i ona je izašla na sunčevu svjetlost. Zaštitila je oči rukom, kao da se ponovno navikava na svijet. Nosila je jednu od Martinih starih pamučnih haljina. Bila joj je prevelika, ali čista. Svoju poderanu odjeću od jelenje kože je oprala i pažljivo je sušila na ogradi. Polako je sišla s trijema i odšetala do malog vrta koji je Ambrose održavao iza kuće. Kleknula je na zemlju i prstima nježno dodirnula listove biljke rajčice. Gledao ju je, zadivljen kako se u dodiru s prirodom njeno držanje promijenilo. Ovdje, okružena zemljom i biljkama, izgledala je kao da pripada, kao da je dio svega toga. Kasnije tog dana, dok je napajao stoku na izvoru, čuo je zvuk. Nije to bila ptica. Bio je to ljudski glas, tih i melodičan, koji je pjevao tužnu,
ali prelijepu pjesmu na jeziku koji nije razumio. Slijedio je zvuk i pronašao je kako sjedi na stijeni, gledajući u vodu. Pjevala je za sebe, a njena pjesma bila je ispunjena tugom. Kad ga je primijetila, odmah je ušutjela. Nemoj prestati, rekao je tiho. Lijepo je. Nije ga razumjela, ali je shvatila ton njegovog glasa. Nije se vratila u kolibu. Ostala je sjediti, a on je sjeo na udaljenosti, poštujući njen prostor. Sjedili su u tišini, slušajući samo vjetar i žubor vode. Proboj se dogodio nekoliko dana kasnije. Ambrose je primijetio da su se na horizontu pojavili jahači. 3 čovjeka, daleko, ali preblizu za njegovu udobnost. Nisu jahali prema ranču, već su patrolirali granicom njegove zemlje. Znao je tko su. Ljudi Horasija. Horac je bio bogat i pohlepan zemljoposjednik čiji se posjed graničio s njegovim. Godinama je bacao oko na Ambroseovu zemlju, ne zbog pašnjaka, već zbog vode. U ovoj suhoj zemlji voda je bila vrijednija od zlata. Little Sparrow ih je također vidjela. U trenutku kad su se njihove siluete pojavile, ukočila se. Boja je nestala s njenog lica, a disanje joj je postalo plitko. Panika, ona ista koju je vidio prve noći, vratila se punom snagom. Unutra, rekao je Ambrose, glasom oštrijim nego što je namjeravao. Pokazao je prema kolibi. Ona ga je pogledala, a u njenim očima vidio je razumijevanje. Nisu to bili njegovi ljudi, bili su prijetnja za oboje. Bez riječi potrčala je prema kolibi i sakrila se unutra. Ambrose je uzeo svoju pušku strijema i stajao promatrajući jahače dok nisu nestali iza brda. Cijelo tijelo mu je bilo napeto. Samoća ga je činila nevidljivim. Sada, s njom ovdje, postao je meta. Te večeri, napetost u kolibi bila je gusta. Vatra je pucketala, bacajući treperave sjene po zidovima. Sjedili su za stolom, nijemo jedući gulaš koji je skuhao. Odjednom, ona je progovorila. Riječ je bila tiha, strana. Ponovila ju je, pokazujući prstom na sebe. Little Sparrow, rekla je. To nije bilo pitanje. Bila je to izjava. Nudila mu je svoje ime. Ambrose je na trenutak bio zatečen, a onda je shvatio. Ambrose, rekao je pokazujući na sebe. Moje ime je Ambrose. Nasmiješila se, prvi pravi osmijeh koji je vidio, a onda je počela pričati. Koristila je ruke, izraze lica i povremeno bi izgovorila riječ na svom jeziku. Nije razumio sve, ali je shvatio suštinu. Pokazala je na sebe i još jednu osobu, višu, jaču. Brat, tako da. Zatim je oponašala jahanje konja, zle ljude s puškama. Oponašala je vatru vriskove. Njene su se oči ispunile suzama dok je opisivala napad na svoje selo. Riječ Horac izgovorila je s takvim otrovom da Ambrose nije sumnjao tko je odgovoran. Pričala je o bijegu, o tome kako je odvojena od svog brata Takode. Trčala je danima, skrivajući se, sve dok je snaga nije izdala kod njegovog izvora. Dok je pričala, Ambrose je osjećao kako u njemu raste bijes. Nije to bio samo bijes prema Horaceu i njegovoj okrutnosti, već i zaštitnički instinkt prema mladoj ženi ispred sebe, tako snažnoj i tako ranjivoj. Kad je završila, iscrpljena od emocija, tiho je jecala. Ambrose nije znao što da radi. Nije bio čovjek od utjehe, ali instinktivno pružio je svoju grubu, žuljevitu ruku preko stola i stavio je preko njene. Nije je povukla. Umjesto toga, okrenula je svoju ruku i stisnula njegovu, držeći se za njega kao da je jedina stijena u olujnom moru. U tom trenutku krhka veza između njih se učvrstila. Više nisu bili samo stranac i bjegunka. Bili su dvoje ljudi koji su pronašli utjehu jedno u drugome usred surovog svijeta. Ambrose je znao da je Horace neće ostaviti na miru. Znao je da će se vratiti. Ali sada, gledajući u odlučne, suzama ispunjene oči Little Sparrow, znao je i da je više neće samo štititi. Branit će je, bez obzira na cijenu. Dani nakon ispovijesti Little Sparrow protekli su u sjeni iščekivanja. Zrak, koji je nekoć bio ispunjen samo mirnom tišinom ravnice, sada je vibrirao od neizgovorene prijetnje. Ambrose je postao oprezniji no ikad. Svaki neobičan zvuk, pucketanje grančice, daleki zov ptice grabljivice, tjerao ga je da posegne za puškom koja mu je sada postala stalni pratilac. Nije više bio samo rančer koji brine o svojoj zemlji. Bio je čuvar, stražar na bedemu krhkog mira koji su oni Little Sparrow izgradili. Njihova veza je procvjetala u toj napetosti. Riječi su i dalje bile rijetke, ali razumijevanje je raslo.
Učila ga je imenima biljaka na svom jeziku, pokazujući mu koje su jestive, a koje ljekovite. On ju je, za uzvrat, učio kako se brinuti za konje, kako prepoznati tragove životinja u prašini. Radili su jedno uz drugo u ugodnoj tišini, a svaki zajednički zadatak, popravak ograde, donošenje vode, priprema obroka, postao je nit koja ih je sve čvršće povezivala. Ambrozi je primijetio kako joj se snaga vraća. Strah u njezinim očima zamijenila je tiha odlučnost. Gledao ju je kako vješto plete košare od vrbovih grana ili kako precizno gađa metu malim kamenjem i divio se njezinoj otpornosti. Više nije bila samo uplašena djevojka koju je pronašao na rubu smrti. Bila je preživjela. U njezinom smijehu, koji je sada postajao sve češći, čuo je zvuk nade. Zvuk koji je mislio da više nikada neće čuti u svom domu. Njegovo otvrdnulo srce, koje je godinama bilo zaštićeno debelim zidom tuge, počelo je osjećati nešto novo. Kad bi mu slučajno dotaknula ruku dok su radili, osjetio bi toplinu koja bi mu se proširila cijelim tijelom. Kad bi mu se nasmiješila preko vatre navečer, osjetio bi kako se nešto u njemu pomiče, nešto što je odavno bilo zaleđeno. Nije to još imenovao, nije se usuđivao, ali znao je da je život koji je vodio prije njezinog dolaska bio samo blijeda sjena postojanja. Ona je donijela boje u njegov crno-bijeli svijet, no sjene su se skupljale na horizontu. Horace nije bio čovjek koji odustaje. Jednog jutra, dok je sunce tek izlazilo, bojeći nebo u nježne nijanse ružičaste i zlatne, stigli su. Ambroze ih je prvi ugledao. 5 jahača polako su se približavali iz smjera Horaceovog posjeda. Nisu žurili. Kretali su se s arogantnom sigurnošću predatora koji znaju da je njihov plijen u zamci. Na čelu je jahao sam Horace. Horace je bio krupan čovjek, s licem crvenim od previše viskija i premalo strpljenja. Njegova skupa odjeća bila je u suprotnosti s grubom okolinom, a osmijeh na njegovom licu bio je hladan i proračunat. Njegovi ljudi bili su slika i prilika svog poslodavca, grubi, nemilosrdni i odani samo novcu. Ambrose, povikao je Horace, dok su se zaustavljali na sigurnoj udaljenosti od kolibe. Njegov glas bio je mastan od lažne srdačnosti. Čujem da imaš gosta. Nije lijepo od tebe da ne dijeliš, susjede. Ambrose je izašao na trijem, s puškom ležerno oslonjenom u pregibu ruke. Little Sparrow je stajala iza njega, skrivena u sjeni vrata, ali osjećao je njezinu napetost. Ovo je moja zemlja, Horace. Moji gosti nisu tvoja briga, odgovorio je Ambrose, a glas mu je bio miran i hladan poput izvorske vode. Horace se nasmijao, bio je to neugodan, grlen zvuk. Oh, ali jesu. Vidiš, ta mala divlja kuša koju skrivaš pripada meni. Ukrala je nešto s mog posjeda. Samo sam došao po svoje. Laž je bila toliko očita da je bila uvredljiva. Ambrose nije ni trepnuo. Ona nigdje ne ide, a sada se gubite s mog posjeda. Horaceov osmijeh je nestao. Uvijek si bio tvrdoglav, Ambrose. Tvoja žena, Marta, i ona je bila takva. Šteta što je završila onako kako je završila, zar ne? Bolest je teška stvar, ali ne tako teška kao metak. Ambrose je osjetio kako mu se krv ledi u žilama. Spominjanje Marte bilo je kao da mu je zabio nož u stare rane. Horace je prešao granicu. Ako ne odeš u sljedećih 10 sekundi, Horace, kunem ti se da ćeš ovu zemlju zaliti svojom krvlju. Činilo se da je Horace upravo to i čekao. Dao je znak svojim ljudima. U trenu su se raširili, okružujući kolibu. Bili su iskusni. Dvojica su sjahala i zauzela položaj iza stijena, a puške su im bile uperene ravno u Ambrosea. Bili su u pat poziciji. On je mogao skinuti Horacea, ali njegovi ljudi bi ga ubili prije nego što bi pao na zemlju, a onda bi Little Sparrow ostala sama s njima. Mislim da nisi u poziciji da postavljaš uvjete, rekao je Horace, uživajući u svojoj nadmoći. Ali ja sam razuman čovjek. Dat ću ti ponudu. Ti želiš nju. Ja želim ovu zemlju i tvoj dragocjeni izvor. Daj mi vlasnički list i odlazim. Ostavljam te na miru s tvojom malom skvo. Odbij i uzet ću oboje. Ali prvo ćemo se moji ljudi i ja malo zabaviti s njom, pred tvojim očima, da vidiš što propuštaš. Ambrose je osjetio kako ga obuzima slijepi bijes. Ruke su mu se tresle, a želja da povuče okidač bila je gotovo neodoljiva. Ali pogled na Horaceove ljude, na njihove hladne, prazne oči i samozadovoljne osmijehe, vratio ga je u stvarnost. Nije mogao pobijediti, ne ovako. U tom trenutku osjetio je lagani dodir na svojim leđima.
Little Sparrow je izašla iz sjene i stala pored njega. Nije gledala Horacea, gledala je Ambrosea. Na njezinom licu nije bilo straha, samo duboka, beskrajna tuga. Vidjela je bezizlaznost situacije. Vidjela je okrutnost u očima tih ljudi i znala je kakva je sudbina čeka. Znala je da nema bijega. Nagnula se prema njemu, a njezine su usne bile blizu njegovog uha. Njezin dah bio je topao i mirisao je na biljni čaj koji su jutros pili. A onda je izgovorila riječi koje će ga proganjati zauvijek. Riječi na slomljenom engleskom koji ju je on naučio, pomiješane s očajem njenog vlastitog jezika. Ambrose, preklinjem te, šapnula je, a glas joj je pucao od boli. Suze su joj klizile niz obraze, ali oči su joj bile postojane, uprte u njegove. Završi ovo, odmah, molim te. Ambrose se ukočio. Nije mogao vjerovati što čuje. Nije tražila da je spasi. Nije tražila da se bori. Tražila je smrt, brzu, milosrdnu smrt od njegove ruke, kako bi izbjegla mučenje i poniženje koje su joj namijenili Horace i njegovi ljudi. Pogledao je u njezine oči i vidio je svu strahotu svijeta. Vidio je selo u plamenu, čuo je vriskove svog naroda. Vidjela je budućnost. Nekoliko kratkih, užasnih sati u rukama tih životinja. I izabrala je kraj pod vlastitim uvjetima, čak i ako je to značilo zamoliti jedinog čovjeka kojem je vjerovala da joj oduzme život. Horace je promatrao scenu s podrugljivim osmijehom. Što to ona šapuće, Ambrose? Nudi li ti posljednji poljubac? Dirljivo. Svijet se za Ambrosea suzio na lice Little Sparrow, na njezine oči koje su ga molile, na težinu puške u njegovim rukama. Imao je izbor. Mogao je predati zemlju, ali nije bilo garancije da će Horace održati riječ. Mogao se boriti i umrijeti, ostavljajući je njihovoj milosti, ili je mogao učiniti ono što je tražila. Mogao joj je dati mir koji je tako očajnički željela. Podigao je pušku. Cijev je bila hladna na njegovom ramenu. Horaceov osmijeh se proširio. Mislio je da je Ambrose odabrao borbu, ali Ambrose nije nišanio u Horacea. Polako, s rukama koje su se tresle od težine odluke, okrenuo je pušku prema Little Sparrow koja je stajala ispred njega, zatvorenih očiju, čekajući. Vrijeme je stalo. Jedini zvuk bio je vjetar koji je fijukao preko ravnice i divlje lupanje srca u Ambroseovim grudima. Nalazio se na rubu ponora, suočen s nemogućim izborom. Njezin šapat odzvanjao mu je u glavi. Preklinjem te, završi ovo odmah. I usamljeni rančer, čovjek koji je samo želio biti ostavljen na miru, morao je učiniti nešto potpuno nezamislivo. Svijet se sveo na jedan jedini, zastrašujući trenutak. Cijev puške bila je uperena, ne u Horacea, ne u njegove ljude, već ravno u srce žene koju je Ambrose u tišini vlastite duše počeo voljeti. Little Sparrow stajala je nepomično, lica okupanog suzama, ali smirenog u svojoj tragičnoj odluci. Čekala je. Horaceovi ljudi su se podsmjehivali, uvjereni da svjedoče slomu jednog čovjeka. Mislili su da je poludio od pritiska, da će ubiti djevojku, a zatim i sebe. Horaceov osmijeh bio je širok i pobjedonosan. Tako je, Ambrose, procjedio je. Poštedi nas truda. Ambroseov pogled sreo je pogled Little Sparrow. U tom dijeliću sekunde dogodila se nijema razmjena. Njezine su ga oči molile za kraj, ali ispod te molbe, u samoj dubini, vidio je plamen života koji se odbijao ugasiti. Vidio je duh koji je preživio vatru i bijeg, koji se borio da dođe do njegovog izvora. Njezin zahtjev nije bio rođen iz želje za smrću, već iz straha od života goreg od smrti. I u tom je trenutku Ambrose shvatio što je njegov potpuno nezamisliv čin uistinu morao biti. Nije to bilo povlačenje okidača prema njoj. S pokretom koji je bio brži od treptaja oka, Ambrose je okrenuo pušku. Nije je okrenuo prema Horaceu, koji je bio predaleko i previše zaštićen. Okrenuo ju je prema nebu i opalio. Zaglušujući pucanj, odjeknuo je ravnicom, a dim je suknuo iz cijevi. Na trenutak su svi bili zbunjeni. Horaceovi ljudi su se trgnuli, a konji su se propejali. A onda, prije nego što je itko uspio reagirati, Ambrose je djelovao. Sad, viknuo je, zgrabivši Little Sparrow za ruku i povukavši je natrag u kolibu. Pucanj nije bio čin predaje ili ludila. Bio je signal. Signal koji je Ambrose osmislio u besanim noćima, nadajući se da ga nikada neće morati upotrijebiti. U trenutku kad su se sakrili iza drvenih zidova kolibe, iz smjera stjenovitog grebena,
koji se uzdizao iza Ambroseovog imanja, začuo se odgovor, ratni poklič. Iz zaklona, iza stijena i grmlja, pojavio se Takoda, brat Little Sparrow. Nije bio sam. S njim su bila još 4 ratnika, lica obojenih bojama rata, s lukovima u rukama. Takoda je danima pratio trag svoje sestre, a kad je pronašao ranč, nije napao. Promatrao je. Vidio je kako se Ambrose brine za nju i shvatio da on nije neprijatelj. Ambrose je, osjećajući se promatranim, ostavio znakove, slomljene grane, specifičan raspored kamenja, drevni jezik tragača koji je naučio u mladosti, nadajući se da će ga onaj tko ga promatra razumjeti. Pucanj u zrak bio je posljednji, dogovoreni znak za napad. Horace i njegovi ljudi bili su potpuno iznenađeni. Dok su njihove puške bile uperene u kolibu, kiša strijela sručila se na njih s boka. Jedan od ljudi vrisnuo je i pao s konja, a strijela mu je virila iz ramena. Drugi je pogođen u nogu. Nastala je panika. Ambrose je iskoristio taj kaos. Razbio je prozor na stražnjoj strani kolibe i počeo pucati, ne da ubije, već da ih drži pritisnutima. Njegovi precizni hici pogađali su tlo ispred Horaceovih ljudi, tjerajući ih da traže zaklon i spriječavajući ih da se pregrupiraju. Little Sparrow nije stajala po strani. Dok je Ambrose pucao, ona je zgrabila njegov lovački nož i malu sjekiru. Oči su joj gorjele vatrom, koja više nije bila strah, već pravednički gnjev. Bila je ratnica svog naroda. Bitka je bila kratka i brutalna. Horacovi plaćenici, uhvaćeni između 2 neprijatelja, nisu imali šanse. 2 su bila ranjena, a ostali su, vidjevši da je situacija beznadna, okrenuli konje i pobjegli, ostavljajući Horacea samog. Horace je, crven u licu od bijesa i straha, pokušao pobjeći, ali tako da mu je prepriječio put. Visok i snažan, s očima hladnim poput čelika, tako da je zbacio Horacea s konja jednim snažnim pokretom. Kad je prašina slegla, Ambrose i Little Sparrow izašli su iz kolibe. Little Sparrow je potrčala prema svom bratu, a njihov ponovni susret bio je ispunjen suzama i riječima na njihovom materinjem jeziku. Ambrose je stajao po strani, osjećajući val olakšanja tako snažan da su mu koljena klecala. Tako da je prišao Ambroseu, a Horace se koprcao u prašini pred njegovim nogama. Ratnik je pogledao Ambrosea, a zatim svoju sestru, a onda opet Ambrosea. U njegovim očima nije bilo neprijateljstva, samo poštovanje. Kimnuo je glavom. Spasio si je, rekao je Takoda na tečnom engleskom, iznenadivši Ambrosea. Dugujemo ti. Ambrose je samo odmahnuo glavom. Štitio sam ono što je moje. Pogledao je prema Little Sparrow dok je to govorio, a ona mu je uzvratila pogled, a u njezinim očima vidio je razumijevanje i nešto mnogo dublje. Horace je bio vezan i prepušten Takodinim ratnicima, koji su imali svoje zakone za ljude poput njega. Znali su da će se pobrinuti da više nikada ne prijeti ni jednoj nevinoj duši. Kad su ratnici otišli s Horaceom, Takoda je ostao. Te večeri njih 3 sjedili su oko vatre pod zvijezdanim nebom. Takoda je ispričao kako je preživio napad i kako je neumorno tražio svoju sestru. Ona može poći s nama, rekao je Takoda Ambroseu. Naći ćemo ostatak našeg naroda. Bit će sigurna. Ambrose je osjetio ubod tuge. Znao je da je to ispravno. Njezino mjesto bilo je s njezinim narodom. Klimnuo je, nesposoban govoriti. Ali Little Sparrow je odmahnula glavom. Pogledala je svog brata, a zatim Ambrosea. Moj narod je tamo gdje je moje srce, rekla je tiho na engleskom. Ovo je sada moj dom. Tako da je dugo gledao svoju sestru, a zatim u Ambrosea, i vidio je vezu koja je bila jača od krvi i plemena. Bio je to spoj 2 duša koje su se pronašle u oluji. S osmijehom ustao je. Onda ću te posjetiti, sestro moja. Sljedećeg jutra Takoda je odjahao, obećavši da će se vratiti. Ambrose i Little Sparrow ostali su sami, ali ovaj put samoća nije bila prazna. Bila je ispunjena obećanjem. Stajali su na trijemu, gledajući kako sunce izlazi i obasjava zemlju novom svjetlošću. Ambrose se okrenuo prema njoj, uzimajući njezine ruke u svoje. Tvoj zahtjev, onog dana, počeo je, a glas mu je bio promukao. To je bila najhrabrija stvar koju sam ikada vidio. Ona mu je stisnula ruke. Tvoj odgovor, rekla je, a oči su joj sjale, bio je najljepši. Nisi mi dao smrt koju sam tražila. Dao si mi život za koji se nisam usudila nadati. Nagnuo se i nježno je poljubio.
Nije to bio poljubac strasti, već poljubac obećanja, zavjeta. Bio je to poljubac dvoje preživjelih koji su u pepelu svoje prošlosti pronašli sjeme budućnosti. Pod prostranim nebom zapada, usamljeni rančer i hrabra indijanska djevojka pronašli su više od utočišta. Pronašli su ljubav. I po prvi put, nakon dugo vremena, Ambrozeov ranč nije bio zatvor, već početak. Bio je to dom. Prava hrabrost ne leži u odustajanju pred nadvladavajućim zlom, već u pronalaženju snage da se bori za život, čak i kada se to čini nemogućim. Suosjećanje može premostiti najdublje podjele, a ljubav se može roditi na najneočekivanijim mjestima, pretvarajući pustoš samoće u obećanje zajedničke budućnosti. Ako vam je ova priča dirnula srce, ne zaboravite potvrditi svoju pretplatu i ostaviti like. To nam puno pomaže.